Moram reći da moj, recimo, angažman u policiji oduvijek je bio baziran na nužnosti da se provedu gospodarske reforme i da se ni na kakav način ne odbacuje suradnja sa eventualnim ideološkim suparnicima, neću reći protivnicima, jer pitanje reformi u javnoj upravi ili u pravosuđu, smanjenja broja ljudi, dizanja djelotvornosti administracije, energetska strategija, realizacija projekata Europske unije, da budemo iskreni, nemaju nikakve veze sa tim da li to vode ljudi iz SDP-a, reformista, HSP-a. Radi se o tome da mi trebamo kvalitetne ljude u izvršnoj vlasti koji su to u stanju realizirati. Poziv gospođe Kolinde na svim tim temeljnim odrednicama, dakle na spremnost da se preuzme odgovornost za rezultat i da taj rezultat bude mjerljiv, je nešto što podržavam i siguran sam da u okviru ovlasti koje predsjednica ima, one operativno izvršno nisu naravno prevelike, da će ona dati svoj doprinos. Njezina javno izrečena obveza da će posebno na gospodarskom planu izvan zemlje, a tu predsjednik može učiniti dosta, da će preuzeti na sebe taj teret i tu odgovornost je pohvalna. Od ove vlade naravno ne možemo očekivati da će napraviti bilo šta u sljedećih nekoliko mjeseci ili godinu dana. Jednostavno u godini izbora nijedna vlada ne čini radikalne reformske poteze, a ova vlada ih nije učinila ni prije, prema tome ona to neće učiniti, ali sljedeća vlada, bez obzira da li to bila vlada lijevog ili desnog centra, će se naći u poziciji da zaista konačno nakon 25 godina prepozna nužne poteze na koje poziva i gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Vaše riječi zvuče kao okretanje HDZ-u. Ne, moje riječi zvuče onako kao što su uvijek zvučale, da sam, ja sam 25 godina u hrvatskoj politici, da sam ja ikada htio biti u HDZ-u. Bilo je prilike, predsjednik Tuđman me 4 puta zvao u vladu. Dakle, ne. Da sam htio biti u SDP-u, bio bi u SDP-u. Ono što je moja pozicija, to je pozicija Narodnjačkog centra i to na način da mi samostalno dobijemo i sa drugim eventualno partnerima u centru svoje glasove i da tada te reforme o kojima govorimo nametnemo kao politiku buduće vlade. To je moja pozicija. Gospodine Čačić, jasno nam je da niste htjeli biti u HDZ-u, a što ukoliko vam ponude u nekakvoj budućoj koaliciji suradnju? Odbijamo. A SDP s druge strane? Odbijamo. Ne želite uopće participirati u vlasti? A ne, pa niste me to pitali. Pitali ste me da li ću surađivati u koalicijama. Neću. Izaći ćemo sa svojim programom, sa svojim projektima, sa svojim reformama i sa svojim stavovima o tome kako Hrvatska treba sutra izgledati. Dobili mi 2, 3, 4, 5 ili 10 glasova, naravno, okupljajući i druge partnere, šta god se desilo u ovom balansu koji će biti u Hrvatskom saboru na jednoj vrlo, vrlo tankoj većini, pa čak kad bi neka strana i dobila većinu, onda taj niz malih partnera koji s njima dobiva većinu ih čini lomljivim i ucjenjivim, svakome će biti nužno sjesti sa nekim za koga se zna da se drži svoje riječi i da nije ni podao ni licemjeran u policiji, da kad obavlja svoj posao, da ga obavlja na način koji nije politikantski, pa makar gubio na popularnosti. Dakle, ja ne sumnjam u to da ćemo mi u drugoj sljedećoj vladi, koja god to bila vlada, imati šta reći i to reći na ovaj jedan jasan način koji nije populistički, ali nudi rješenja. Kritiku zna izreći svako od mene, ne morate očekivati kritiku, jer nema potrebe da to govorim, pitajte bilo koga ovdje na ulici, svako će reći kritiku. Mi nudimo rješenja. Hvala. To sam vas i pitala. Da, znam.